Jesi. Pa, mislim, po meni se tu ništa ne mijenja, jer ja ne želim o tome više raspravljati sa ministrom. Znači, to vrijeme je prošlo. To vrijeme je prošlo. Sad želim pričati direktno sa vladom i smatram da je to pitanje nacionalno, čak bi rekao i pitanje nacionalne sigurnosti, da se što prije zatvori odlagalište Jakuševac. Inzistiram dalje na tome, po meni ova smjena nema apsolutno nikako ne utječe na taj proces. Jer to mora biti direktno znači politička odluka vlade, da, tako da stane ovo obstruiranje koje zagrebački HDZ radi. Naravno, pa mislim, ja bih rekao, očekivano da nije, pošto su se bavili sa svojim problemima. Međutim, ponovno ću reći, ja neću sa trećim ministrom početi iz početka cijeli proces. Za to više vremena nema. Sad insistiram da to se rješava direktno sa predsjednikom vlade.